S nama su u studiju gospođa Vlatka Vukelić, članica predsjedništva HSP-a Ante Starčević, gospodin Matej Mišić, predsjednik foruma mladih SDP-a Zagreb i gospodin Josip Bilaver, predsjednik mladeži HDZ-a. Dobro nam došli u emisiju. Dobro. Evo, za početak mi recite koliko vas osobno zanimaju ovakve teme i kakav je vaš stav spram njih, a koliko su vam one, htjeli vi to ili ne, nametnute od strane stranaka kojima pripadate. Evo, gospođo Vukelić, možemo krenuti s vama. Hvala. Pa prije svega, ja sam povjesničar po struci. Dakle, htjela ne htjela, nije mi to nametnuto, već to mi je posao kojim se bavim. Igrom slučaja živim na kraju krajeva u Sisku i tamo je ta tema sama po sebi dosta popularna, jer bilo je dosta žrtava baš poraća, i to civilnih žrtava poraća, dakle 46. 47. O takvim stvarima se recimo samo pričalo usputno po kuloarima, mogli ste to čuti na kavama i tako. I onda je mene na kraju krajeva i struka ugurala u taj segment, pa sam otišla u Državni arhiv u Sisku i tamo naišla recimo na obilnu dokumentaciju u jednom takvom slučaju, o kojem sam napisala i jedan članak, jedan oveći članak, i na taj način ušla u tu problematiku. Sve to što sam tada radila, još ne bavit će se aktivno politikom, mi je poslužilo naravno i u današnjem radu, jednostavno da mogu odvagnuti kolika je težina govorenja o nacističkom zločinu i težina govorenja o komunističkom zločinu. Htjela bih naglasiti apsolutno da je zločin zločin u kojem god režimu bio, ali ono što mislim da se svakako danas događa u Hrvatskoj je nekakvo neprihvaćanje komunističkog sustava da je bio totalitarni režim. A on je to itekako bio. Dakle, ljudi su stradavali na svim razinama, ljudski, financijski, politički. Mm-hmm. Gospodine Mišić, koji je vaš stav? Pa, dakle, stav moj osobni, prvenstveno kao pravnika, je takav da svaki zločin naravno treba osuditi. Nažalost, u modernoj Hrvatskoj državi danas u 2016. godini puno više govorimo o onome što se događalo prije 70 godina. Pričamo priče o ustašama i partizanima koje se vrlo često znaju prebaciti u samu sabornicu, a puno manje se razgovara o nekim gorućim, bitnim temama, kako za nas mlade ljude, pa tako i za cjelokupnu hrvatsku populaciju. Nadam se da će Hrvatska država prihvatiti to, neovisno o tome tko je bio na vlasti, a to je da je zločin zločin, da svaki zločin je potrebno osuditi, i mi kako u Forumu mladih, tako i u SDP-u osuđujemo naravno svaki oblik totalitarnog režima, svaki oblik zločina, ali prvenstveno smatramo da u današnje vrijeme treba prestati govoriti o tome što se događalo prije 70 godina, prvenstveno se usmjeriti na budućnost, prvenstveno budućnost mladih, i nadamo se da će ova kampanja koja traje još sljedeća 3 tjedna usmjeriti se na one teme koje su bitne za budućnost, odnosno prvenstveno za budućnost nas kao mladih. Danas ovdje razgovaramo o temama koje su se zapravo dogodile prije nego što smo se mi koji smo danas ovdje zapravo i rodili. Ostavimo to kolegama pravnicima, ako Državno odvjetništvo pronađe nekakve indicije, dokaze da je potrebno nekakav postupak pokrenuti protiv nekoga, neka pokreće, ali mi prvenstveno političari moraju se okrenuti onome što je bitno za našu budućnost, a ne prema onome što se događalo nekad. Gospodine Bilaver, je li to posao povjesničara i znanstvenika ili političara, i koji je vaš stav o svemu ovom? Pa ja najprije želim izraziti pijetet prema svim žrtvama i sućut obiteljima koje su unutar svojih obitelji u proteklih nekoliko desetljeća imale žrtve totalitarnih režima. To su, nažalost, u Hrvatskoj bili i nacizam, i fašizam, i komunizam. Inače, me više zanimaju neke druge stvari vezano za problematiku mladih, za zapošljavanje i ostalo. Međutim, ako se baviš politikom, a ja se bavim politikom, onda su neizbježne i ove teme. Malo sam se neugodno iznenadio, s obzirom da sam u proteklom mandatu bio saborski zastupnik, mandat koji još uvijek traje, sam se iznenadio količinom priče o ustašama i partizanima u Saboru. Međutim, to je čak i razumljivo iz činjenice što mi još uvijek nismo utvrdili istinu. Politika nije donijela okvir i na neki način odobrenje u kojemu su otvoreni arhivi, u kojemu su otvorene sve tajne, dano dopuštenje povjesničarima i pravnicima i onima koji se bave u Državnom odvjetništvu da do kraja istraže istinu. I smatram da bez
suočavanja s istinom i bez podvlačenja crte nema jednostavno neopterećenog odlaska u budućnost. I smatram da bismo što prije trebali s tim završiti, da bismo trebali utvrditi jasnu istinu, objektivnu i krenuti dalje zajedno u budućnost. Uh-huh. Činjenica je, svima nam je jasno danas da je potrebno gledati u budućnost, ali ne možemo to reći recimo mnogim obiteljima u Hrvatskoj koji su pretrpjeli takve gubitke u Domovinskom ratu, a ovdje se čini kao da još uvijek nije jasno tko je bio žrtva, tko je bio agresor do kraja. Mislite li da zaista možemo krenuti dalje i gledati u budućnost bez da se taj dio raščisti? Što vi mislite, gospođo Vukelić? Ne, ja ne mislim. Dakle, čuli smo sad ovdje da treba prestati govoriti o tome. Mislim da smo tek počeli govoriti o tome. I to će još dugo trajati. Dakle, stvarno, dok se ne utvrdi činjenično stanje, to nije sad samo statistika, to nisu brojevi. Mi imamo sociološki problem, to je globalno problem društva. Jer vi, kada sjedite za nekakvom večerom, pitajte ljude gdje su im bili djedovi i bake u Drugom svjetskom ratu. Dakle, jedan dio će vam spustiti glave, jedan drugi dio će biti ponosan, jel, u isticanju nekakvih simbola, ideologije i tako dalje. Dakle, tu već nastaju problemi. To je problem duboko ukorijenjen u naše društvo. I jednostavno, to ne može riješiti samo povjesničar, on ne može to definirati. Nama je nužna pomoć i sociologa i na kraju krajeva nekakvih filozofa o politici, da i ne govorimo. Prije svega, takvi projekti, kada ih prijavljujete na ministarstvo, na EU fondove i tako dalje, nemate konsenzus. Dakle, bilo institucija, bilo, na primjer, države. Jel? I sad, ako idete sa znanstvenog aspekta, većina povjesničara će vam izbjeći uopće te teme, jer onoga časa kad vi kažete da je netko stradao od ruke komunista 47. on će biti prozvan klerofašistom. Jel? Što jednostavno niko iz struke ne želi. Vrlo je dugačak taj put napredovanja. Dakle, nemoguće je to na taj način podvući crtu u godinu, dvije. Tek sada se trebaju otvoriti arhivi, ali treba se reći objektivna i prava istina. Kada se piše o tim stvarima, sudionici tih stvari još uvijek su živi, konkretno komunističkih zločina. Meni će doći lektorica i reći, ja sam plakala kad sam to čitala, jer ja se sjećam kad su te ljude vukli u lancima po gradu. Dakle, nekada, naravno i nacistički zločin je isto do te razine bio grozan. Komunistički zločini nisu išli samo za time da indoktriniraju čovjeka. Oni su išli na to da ponize cijelu obitelj, cijelo društvo. Dakle, non stop se nabija kolektivna odgovornost, što isto tako treba i itekako izbjeći. Jer naravno, pa nisu svi komunisti bili zločinci. I to isto treba naglasiti. Ali upravo zato nama smeta to konstantno kolektivno nametanje krivnje. Ja ne znam zašto i sa kojom idejom se to radi. Točno se znalo, nakon Drugog svjetskog rata nema kolektivne krivnje. Kolektivna krivnja je nakon Prvog svjetskog rata bila izvrsna uvertira za Drugi svjetski rat. I zato je društvo je samo iz toga nešto naučilo. Dakle, kolektivna krivnja ne smije biti. Mi još uvijek nismo nadrasli tu situaciju. Mm-hmm. Gospodine Mišić, što vi kažete? Na ovo treba li istjerati činjenice napokon na svjetlo da bismo mogli nastaviti dalje? Politika je vrlo jasnu poruku poslala još početkom 90. godina u prvom hrvatskom ustavu, gdje u preambuli ustava se nalazi kako je nastala Hrvatska država. Hrvatska država je nastala naravno na temeljima antifašizma, te moderna Hrvatska država na Domovinskom ratu. Nažalost, sve ove teme previše opterećuju javnost i to vrlo često smo i u Saboru imali priliku vidjeti sa desne strane govornice gdje se raspravlja o svemu tome. Vrlo dobro, pogotovo i ja kao pravnik, znam kako se te stvari rješavaju. Ukoliko je netko prekršio određeni zakon, jasno da mu treba biti suđeno zbog toga. Iz kojeg god režima da dolazio, fašističkog, nacističkog, komunističkog ili nekog trećeg. Svaki zločin je zločin, svaka žrtva je jednak. Mi se moramo, pogotovo mladi ljudi koji sada tek dolaze i tek počinju se ozbiljnije baviti politikom, okrenuti nekim novim temama u situaciji u kojoj se smanjuje broj stanovnika u Hrvatskoj. Situacija u kojoj mladi teško nalaze posao, pogotovo nakon u posljednjih godinu dana gdje je Hrvatska stajala, mi moramo se okrenuti temama koje opterećuju nas, mlade ljude i one generacije koje dolaze. Naravno, svaki zločin osuditi, to smo svi troje ovdje u studiju već u prvom govoru jasno osudili svaki oblik zločina, ali te teme treba ostaviti državnom odvjetništvu, povjesničarima da se bave time, a
politika se treba baviti time kako će se omogućiti našoj generaciji i generaciji koja dolazi poslije nas bolji i sigurniji život u Hrvatskoj. Mislite li da su ljudi zapravo i frustrirani time što se ovim temama nameću se, kako se to kaže, u nedostatku onih koji su krucijalne za napredak naše zemlje, stalno se prepucava oko te ideologije, a ne raspravlja se konstruktivno. Ništa se konkretno ne poduzima da bi se te povijesne činjenice napokon raščistile. Kako to promijeniti? Da jednostavno to ne bude toliko česta tema u Saboru, kad god im ponestane onoga što je bitno, nego da se time zaista bavi na ovaj način na koji vi sada govorite. Pa meni je drago da se mladi kolega slaže da bi trebalo pustiti nadležnim institucijama i tijelima da napokon riješe, da napokon nekakve maglu raščiste i da se zna ko je što napravio. Nažalost, gospodin Milanović kada je bio premijer i njegova vlada su donijeli jedan sramotan zakon, Lex Perković, jedan dan radni prije nego što smo ušli u Europsku uniju, gdje su u biti onemogućili izručenje gospodina Mustača i gospodina Perkovića u Minhen. Evo, vidjeli ste prije nekoliko dana kako je to završilo. Prva sramota je što smo se uopće doveli u situaciju da na neki način varamo naše europske kolege iz Europske unije i ostale zemlje Europske unije, a drugo je što to nismo mogli napraviti u Republici Hrvatskoj, nego nam je za to trebala Savezna Republika Njemačka. Ja opet ponavljam, mislim da bismo napokon trebali i otvoriti i iskoristiti ovaj dan da bismo se javno odredili prema našoj prošlosti, da bismo jasno rekli da smo apsolutno kontra svih zločina koji su bili, da su sve žrtve jednake na posljedku, bilo oni Srbi, Hrvati ili bilo koje druge nacionalnosti ili vjeroispovijesti, a ovdje je i jedna prilika Socijaldemokratskoj partiji da se jasno odredi po uzoru na rezolucije Europskog parlamenta i da otvori arhive koje je imala Komunistička partija Hrvatske i dopusti zapravo povjesničarima da utvrde što je to zapravo prava istina. Gospodine Mišić, hoćete li se zalagati kao mladež SDP-a da se otvore ti arhivi? Ba, prije svega se moramo svrnuti na ono što je kolega Bilaver rekao. Dakle, problem se stvara oko takozvanog Lex Perković. Opet se vraćamo u prošlost. I izražava žaljenje zbog toga što sama Hrvatska država to nije riješila. U 22 godine moderne Hrvatske prije ulaska u Europsku uniju HDZ je bio na vlasti 18 godina. Da je htio se baviti tim temama, vjerojatno bi otvorili sve te teme i riješile bi se u samoj Hrvatskoj, a ne bi se čekalo dan prije ulaska u Europsku uniju da se otvore određene teme. Zato još jednom ponavljam, okretanje prema prošlosti može samo donijeti negativno za budućnost. Zbog toga nadam se da se možemo svi troje ovdje složiti da je potreba Hrvatske da ide u smjeru kako omogućiti bolji život našoj i novim generacijama, a ne se baviti time kakvi su zakoni bili 2012. 91. što se napravilo 41. 81. ili neke treće godine. Dobro, izvolite gospodine Bilaver, što ste htjeli reći? Pa nažalost, opet ponavljam, gospodin Milanović i vlada SDP-a je onemogućila u jednom trenutku izručenje gospode u Njemačku i to je činjenica. To nije bila, tada nije bio HDZ na vlasti, proces koji je trajao sigurno nekoliko godina. Oni su čekali zadnji dan, na neki način su prevarili naše kolege iz Europske unije i nanijeli nam ogromnu štetu u našoj diplomaciji i ogromnu štetu u ugledu Republike Hrvatske u Europskoj uniji. I za to nema opravdanja i nažalost i nakon presuda mi nismo dobili niti ispriku od gospodina Milanovića za taj potez. Dobro, vi pripadate mladežima HDZ-a, SDP-a, vi, gospođo Vukelić, ste u predsjedništvu HSP Ante Starčević, mlada ste. Zašto se niste nikada organizirali oko ovih tema i probali zajednički, kad već vođe stranaka, ne polazi im to za rukom već godinama, zašto se niste ujedinili? Gdje vam je inicijativa? Recite, ja bih mogla reći, pa mi smo pokrenuli inicijativu. Prošle godine smo bili na Golom otoku 23. kolovoza upravo povodom tog datuma i ja jesam pokretač upravo te inicijative ispred svoje stranke, ne znam kako je drugdje. Vidim da su se 23. kolovoza se parcijalno obilježavao bilo kao dan žrtava komunističkog sustava, bilo kao dan žrtava općenito, jel? Bilo kao kojeg represivnog aparata. Međutim, mi jesmo dali izuzetan naglasak na to, čak smo to imali i u svom programu.
Ban Josip Jelačić je rekao da je narod bez svoje povijesti kao narod bez krsnog lista. I to je jednostavno dio povijesti koji mi moramo rasvijetliti. Ovo što je kolega rekao da se to dogodilo davno, prije 70 godina i tako dalje. Pa nije, to dogodilo se prije 30 godina, jel? A to i nije tako davna prošlost, jer komunistički sustav je tek postajao i nastajao 45. Dakle, nemojmo se zavaravati. Jedno je govoriti o ustašama i partizanima, ali kad govorimo o komunističkom sistemu, govorimo o razdoblju od 45. do 90. S tim što i dalje je ono što mi znamo, dakle, određenim političkim strukturama upravljaju ljudi koji su na neki način vezani obiteljskim vezama sa predstavnicima bivšeg represivno-komunističkog aparata. Dakle, odgoj je početak odrastanja unutar svake obitelji. Nitko mi ne može reći, ako je neko bio UDBA-in agent, da eto, njegov sin će biti baš istaknuti hrvatski domoljub demokršćanskih načela. Pa iskreno jako sumnjam u to, jer svi mi znamo kako odgajamo našu djecu i u kojem duhu kod kuće. Tako da mislim da dok se ne promijeni struktura političke elite, mi nećemo krenuti sa temama o budućnosti, nažalost. Jer upravo ta politička elita štopa na neki način istraživanja. Dakle, mi smo imali pokušaje kada su ljudi zapošljavani u Hrvatskom državnom arhivu upravo da rade na procjeni broja žrtava. Oni nisu imali voditelja projekta, nisu radili ništa. Ljudi su godinama primali plaću, ni za što. Dakle, nekome je bilo u interesu da se takve stvari ne otkriju. Mm-hmm. Ja tu kažem, dakle, čak i ne bi išla direktno na kojoj stranci ko pripada, već direktno na političku elitu. Jel? Ne kaže se bez veze da na mladima svijet ostaje, zato vas to i pitam. Jer ako se nastavi u smjeru u kojem se ide trenutno, nećemo daleko dogurati. Zašto se ne možete evo složiti oko ovih tema i napraviti nešto konkretno? Jeste li ikad pokušali? Pa mi u HDZ-u, u mladeži Hrvatske demokratske zajednice, zaista nemamo problem sjesti ni sa jednom strankom u Republici Hrvatskoj i razgovarati o ovim temama. Isto tako nismo opterećeni prošlošću. Samo kao i svaki valjda normalan građanin u ovoj zemlji želimo da se zna istina, da se kaže to je učinio ta i ta osoba ili ta i taj režim, to je tada zapovjeđeno, sa bilo koje strane da to dolazi i da napokon naša djeca koja će doći nakon nas znaju što je bila prava istina. Jer ako mi ne znamo što je prava istina, onda nećemo imati jednostavno ni mirnu ni sretnu budućnost. Ja smatram da trebamo imati jedan konsenzus da se istina utvrdi, da se osude svi zločini sa bilo koje strane dolazili i da jednostavno krenemo dalje razgovarati o drugim problemima. I nemojte misliti da mi u strankama razgovaramo svaki dan ili svaki tjedan o problemima iz prošlosti, da pače. Evo, mi smo jučer u Mladeži Hrvatske demokratske zajednice imali i prezentaciju programa za mlade gdje se bavimo s konkretnim stvarima, gdje nije bilo ni jedne riječi o prošlosti, više je bilo riječi o zapošljavanju, o obrazovanju, o demografskoj politici, rješavanju stambenih pitanja mladih i sigurno da na tome inzistiramo. Ali kada dođe ovakav dan, kada se sjetimo svih žrtava, mislim da je vrlo važno napomenuti i pozvati sve ostale političke aktere da bi bilo u najmanju ruku korektno da istini se pogleda u oči, da podvučemo tu crtu i da idemo dalje. Mm-hmm. Imamo jednu anketu među našim građanima, pitali smo i njih što misle o tome i odnosimo li se jednako prema svim žrtvama totalitarističkih režima ovdje u Hrvatskoj, pa pogledajmo što su rekli. Pa možda u zadnje vrijeme sve više. A da li se odnosimo isto jednako? Ne znam. Ne znam 100%, zapravo. Da. Žrtva je žrtva. Naravno da se ne odnosimo jednako i to svi znaju. I ne smatram da je to dobro, ali smatram da će proći jako puno vremena dok se budemo mogli. Dakle, naraštaji se moraju promijeniti. Mora se više o tome znati, mora se više nekih konotacija iz prošlosti razjasniti. Ne odnosimo se jednako. Ne. A ne znam baš, ne pratim to toliko, ali trebali bi se prema svim žrtvama jednako odnositi. Ne odnose se zakon i vlast, se odnosi isto prema komunističkom totalitarizmu ili onome fašističkom
fašističkom koji je bio od 45. do 45. u 20. stoljeću. I mislim da se donosimo jednako, opet se stari duhovi bude. Ustaštvo, veličanje, to je grozno nešto. Nisam pristao totalitarnih režima nikako i bojim se da mi to srljamo. Ja mislim da se ne odnosimo jednako prema svim žrtvama i to sigurno da opterećuje našu sadašnjost. Evo, čuli smo, većina građana misli kako se ne odnosimo jednako prema svim žrtvama. Predsjednica danas dodjeljuje dva odlikovanja, na primjer i to Ljubi Drndiću, istarskom antifašistu i komunistu, te Nikoli Štedulu, hrvatskom političkom emigrantu koji je preživio atentat zloglasnog udbinog egzekutora Vinka Sindičića. Ona je tako htjela poslati poruku zapravo da bi se trebali odnositi jednako prema žrtvama svih režima. Što vi mislite, gospodine Mišić, o tome? Je li taj put koji je predsjednica sada zapravo promovira onaj kojim bi mi trebali krenuti? Pa, mislim, put kojim smo mi usmjereni, kako u Forumu mladih, tako i u SDP-u, je taj da zaista svaka žrtva je žrtva, svaki zločin treba jednako osuditi, ne gledati razliku. Nažalost, nisam točno upoznat sa osobama kojima je predsjednica podijelila danas odlikovanja, ali naravno ako se radi o zaslužnim osobama, naravno da takve osobe je potrebno odlikovati. Ali predsjednica sama vrlo često zna ulaziti previše u teme od 41. do 45. i previše se baviti tim nekim vrijednosnim pitanjima. A sada u situaciji u kojoj Hrvatska nema vladu, posebna je odgovornost na samoj predsjednici da se bavi onim ključnim temama za opstanak i postojanje Hrvatske države, a manje da se bavi tim ideološkim pitanjima. Gospođo Vukelić, slažete li se vi s tim da se predsjednica treba baviti manje ideološkim pitanjima? Pa mislim da ovaj datum i ovo dodjeljivanje odlikovanja neće ujedno ne znači da se ona ne bavi politikom kojom bi se trebala baviti. Dakle, ovo je čista simbolika. Ja bih čestitala svima onima koji su potaknuli upravo, dakle, taj način dodjeljivanja priznanja. Tim više što mi se izuzetno sviđa dodjela priznanja jednom antifašistu u Istri, gdje znamo da su se istarski antifašisti izuzetno zalagali za Hrvatsku u cjelini, pa tako i za Istru kao za dio Hrvatske, za razliku od trenutnog vodstva IDS-a koji su pokušali nekakav, po meni, protudržavni udar jel sa onim putovnicama, uopće ne znam šta je to bilo, kakva je to bila poruka i čemu je to služilo. Vjerojatno neka vrsta propagande sada u predizborno doba, dakle vrlo loš potez. Dakle, predsjednica ima smisla itekako za odavanje pijeteta žrtvama i ja joj čestitam. Isto tako rekla bih, naglasila bih zapravo samo, da smo mi i danas bili u Jasenovcu. Položili smo tamo cvijeće, zapalili svijeće. Upravo smatrajući da je Jasenovac, spomen područje Jasenovac, izuzetno tragično mjesto i tamo, vjerujte mi, kad dođete, kako kažu, zemlja pamti, to je nevjerojatno koliko je tamo sve sivo i vlažno i jednostavno područje je grozno samo po sebi. Isto tako treba reći, dakle, to je područje gdje su padale i žrtve nacističkog sustava i žrtve komunističkog sustava. Dakle, i mislim da je ono idealno mjesto za obilježavanje upravo 23. kolovoza. Mm-hmm. Dobro, sad razgovaramo o tome kako, evo, vi gospodine Mišić smatrate kako to treba ostaviti povjesničarima, znanstvenicima i tako dalje, kako se mladi trebaju usmjeriti na drugačije teme. Vas dvoje bih rekla se ne slažete u potpunosti, mislite da se ipak trebamo baviti, riješiti ova pitanja prije nego što krenemo dalje, ali što konkretno napraviti da bi ta pitanja ostala u prošlosti, da bi se raščistila, koja će biti evo vaša konkretna inicijativa kao mladež HDZ-a, gospodine Bilandar? Kao prvo, civilizacijski je doseg čitave uljuđene Europe da se ovaj dan obilježava. I to nam je dan na putak iz Europskog parlamenta i Vijeća Europe. Ja ne vidim zašto mi u Hrvatskoj to ne bismo ovaj dan obilježavali. Isto tako u tom smislu je predsjednica odlikovala dvoje, dva suprotstavljena pola i to je apsolutno pohvalno. Treba nastaviti razgovarati, treba otvoriti arhive onima koji se time bave, povjesničarima, pravnicima. Tu prije svega pozivam Socijaldemokratsku partiju da otvori svoje arhive, jer je se dan danas bez njihovog pristanka ne može ući u arhive, a znamo
i da je tajna službe su što su radile nakon 45. i koliko je bilo žrtava. Naša inicijativa je, opet kažem, potaknuti političare da daju okvir povjesničarima, pravnicima, državnom odvjetništvu, da oni nesmetano mogu raditi svoj posao. Vrlo na koji način ćete ih potaknuti da to naprave? Pa kao i do sada. Prilikom dana obilježavanja ćemo upozoravati na to. Oni koji budu u Hrvatskom saboru, osobno ću se u Hrvatskom saboru zalagati za to da se napokon podvuče crta, da se da javna istina. Mislim da je Hrvatski sabor jedna sasvim dovoljna instanca sa kojoj se može govoriti. I kako je vaša komunikacija sa vrhom stranke? Jako dobro. Ja sam potpredsjednik Hrvatske demokratske zajednice i predsjednik mladeži HDZ-a. Imamo jako dobru komunikaciju. Vrh stranke jest predsjedništvo stranke sa predsjednikom. Evo, dobro da ste to spomenuli. Gospodin Plenković je inače naš predsjednik, je potpredsjednik Savjeta za europsku pomirbu u Europskom parlamentu i puno je napora uložio upravo u ovom smjeru da se istina dana vidjelo i da se može krenuti dalje. Uh-huh. Jeste li vi htjeli nešto dodati, gospođo Vukelić? Malo prije ste me čudno pogledali kad sam pitanje postavila. Ma ne, htjela sam reći da sad vezano za tko je za napredak, a tko je za prošlost. Jel, čisto da, ne, nisam htjela reći da vi niste za napredak, nego da se prvo trebaju neke stvari raščistiti. Tako je, čisto sam mislila na to. Dakle, svi mi imamo u svojim strankama programe kako djelovati za boljitak Hrvatske i za budućnost Hrvatske. Ovo je samo jedan aspekt i samo jedan vid problema koji treba rješavati u njegovom žarištu. Isto tako, rekli ste kako se konkretno može pomoći u tim stvarima. Stvar je vrlo jednostavna. Dakle, imamo Ministarstvo znanosti, imamo Ministarstvo kulture, imamo ljude koji su na burzi rada, koji su povjesničari, koji su sociolozi. Dakle, treba različite institute koji se točno tom tematikom bave, zna se koji su ti, stvoriti ekspertne timove, ljudima dodijeliti predmete i zadatke i to, dakle, od tuda treba krenuti. U biti je stvar banalno jednostavna. Dobro, izvolite, gospodine Mišić. Da, drago mi je da je kolegica spomenula i Ministarstvo kulture. Mi se, naravno, u Forumu mladih nadamo da će budući ministar kulture biti neko ko neće negirati fašizam i osporavati antifašizam kao temelj hrvatske državnosti i zapravo samim time da se neće dogoditi da imamo ministra kulture koji u osnovama, u preambuli ne poštuje Ustav Republike Hrvatske. Ali ponovno se vraćam na te teme. Tema današnje emisije je obilježavanje današnjeg dana. Slažemo se apsolutno da svaki zločin treba osuditi, ali isto tako u situaciji u kojoj je nezaposlenost mladih posljednjih godinu dana opet rapidno raste, u situaciji u kojoj su se ukinulo stručno osposobljavanje za mlade ljude, da mi danas raspravljamo, mladi ljudi, da danas umjesto da raspravljaju o temama koje će zadržati mlade u Hrvatskoj, koje će omogućiti zapošljavanje mladih, mi se bavimo temama koje su bilo 30, bilo 50, bilo 70 godina. Osnova Hrvatske je da funkcionira pravna država. Ukoliko državno odvjetništvo ima nekakve indicije prema bilo kojoj osobi iz bilo kojeg režima da je potrebno suditi za određene zločine, apsolutno i mi i u Forumu mladih i u Socijaldemokratskoj partiji se slažemo i zalažemo za to. Ali pustimo to institucijama, neka odrade svoj posao, a političari i politika neka se bavi onime za što i građani zapravo biraju, a to je da se bave budućnosti. Dobro, ali kako bi institucije mogle raditi svoj posao, mora se između ostalog otvoriti arhiv. Što ćete konkretno napraviti iz vaše pozicije mladeži SDP-a da potaknete vrh stranke da to učini, na primjer? Mi razgovaramo sa vodstvom stranke i nismo primijetili da postoje bilo kakve zapreke od strane vodstva stranke da bi se bilo koga procesuirao. Nastavit ćemo dalje, zapamtite što ste htjeli reći. Imamo dva telefonska poziva. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, pozdravljam vaše goste. Pa evo, zanimljiv je ovaj mladi gospodin iz SDP-a. Gledajte, mi kad budemo takve mlade imamo koji će nam, ne znam, govoriti da trebamo misliti na budućnost. Zašto SDP nije na budućnost kad je ova došla ona zadnja vlada, pa pričali su prvi par dana samo o fašistima. Gospodin Hasanbegović je nikakav fašist, gospodin Hasanbegović je doktor,
doktor povijesti mladi gospodine, i sve što je kazao, kazao je istinu, ali to vama ne paše, jer vi štitite komunističke zločine koji su stravični. Oni su, dragi moji gospodine, stravični. Mi u Zagrebu imamo Trg maršala Tita. To je najveći zločinac na Balkanu. Čovjek koji je pobio nekoliko stotina tisuća ljudi. Gospodin Band najavljuje obnovu baš takozvanih antifašističkih spomenika. Ja nisam povjesničar, ali o toj temi jako puno čitao. Znam i znam na ovom svom području i kao policajac sam istraživao komunističke zločine za područje grada Novske i ti zločini su stravični. Mi na tim spomenicima imamo ljude koji nisu bili antifašisti, nego su bili teroristi. U redu, gospodine, hvala vam što nemamo toliko vremena. Nažalost, ako imate još neko konkretno pitanje, nemate. Dobro, hvala, imamo još jedan poziv. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Inače, da kažem da... Radu. Halo? Halo, čujemo vas. Dajte malo samo stišajte televizor da bismo vas mogli razumijeti. Ne znam. Eto. Stišajte još malo televizor da vas čujemo, gospodine. Televizor ne radi. Na nuli sam eto. Ne znam o čem se radi. Evo ovako, da kažem, počem tako rad. Najveći zločin koji je u Hrvatskoj stavljen, to bi bilo na Hrvatskoj, jer sam ja čast vojski čovjek. Gospodine, imamo nekakvih tehničkih poteškoća, ne možemo razumjeti što govorite, morat ćemo vas nažalost prekinuti, pa probajte nazvati ponovno kasnije. Gospodine Mišić, želite li nešto odgovoriti na? Pa što se tiče prvog pitanja iz prvog poziva, opet se moram vratiti na to da je svaki zločin za nas jednak, ali spomenuti je Trg maršala Tita. To je jedna zanimljiva tema koju HDZ otvara zapravo iz izbora u izbore. A moramo se podsjetiti to da je HDZ ne samo u državi, nego i na vlasti u Zagrebu bio do 1997. godine. Do 1997. godine, u tih 7 godina demokratske Hrvatske države, niti u jednom trenutku, kao niti za života prvog hrvatskog predsjednika, ta tema nije bila otvorena. Pa neka se i kolege iz HDZ-a zapitaju zbog čega prvi hrvatski predsjednik, niti HDZ do 2000. godine, te teme nije otvarao, nego ih sada otvara zapravo samo za potrebe, možemo reći, politikanstva i za potrebe okupljanja glasova prije samih parlamentarnih izbora. A i podsjetimo to da je posljednjih godinu dana HDZ na vlasti zajedno u gradu Zagrebu sa gradonačelnikom Bandićem, pa nismo primijetili da su putem odbora za imenovanje ulica i trgova donijeli bilo kakvu drugačiju inicijativu. To su teme koje treba jednostavno ostaviti prošlosti. Ukoliko se to nije mijenjalo posljednjih 25 godina, kada je većinu vremena HDZ bio na vlasti, onda zaista te teme danas otvarati zaista nema potrebe. Pa ne bila vrsto kažete na to? Pa bilo je nekoliko neistina. Prva neistina je bila oko gospodina Hasanbegovića. Ne znam otkud vam da je on fašist i da ne poštuje hrvatski ustav. I ne znam kako možete govoriti o nekoj osobi koju ne poznajete da je... Bilo što, ako niste sigurni u to, to vas molim da više ne ponavljate, jer ja gospodina Hasanbegovića poznajem i apsolutno ne stoji ovo što je gospodin iz SDP-a rekao. Druga stvar je isto tako neistina da je ukinuto stručno osposobljavanje, ne znam otkud vam ta činjenica. A ja bih vas pozvao na sučeljavanje ideja, na sučeljavanje programa, konkretno programa za mlade kojeg, nažalost, vi nemate ili ga imate u 3-4 rečenice napisano, pa ćemo onda govoriti o tome ko gleda u budućnost. U redu. I drago mi je da ste napomenuli da ćete od svog vodstva stranke tražiti da se otvore arhiv. To je super inicijativa od vas mladih. Gospođo Vukalić, izvolite. Smirite malo ovo strasti. Vezano za to zašto HDZ nije ovo, mislim, ja kao prvo, dakle, ne zastupam ovdje HDZ, da se to zna, ali htjela bih dati možda realno objašnjenje. Pa mi moramo znati da smo, rekli ste, do 97. jel se nije ništa radilo i tako, pa do 95. smo bili u ratu, jel, a onda je išla mirna reintegracija. Pa nekako sumnjam da u tom razdoblju, jel, se moglo misliti i na te teme. Mislilo se kako da se preživi, mislilo se kako da se vrati ljude na svoja spaljena ognjišta, kako da im se sagrade kuće i osigura kakav takav posao. Jel, pa je vjerojatno i to jedan
od razloga nemišljenja o tome kako se pojedini trg zove. To se zove sazrijevanje posljeratnog društva i razvoj demokratičnosti i same ideje. A vezano uz programe za mlade, dakle, evo, dali smo konkretnu ideju o nekakvom zapošljavanju, zanimanja koja su pretjerano, koja danas nisu pretjerano poželjna. Pod broj 1, pod broj 2, tu ideju prije svega po meni treba živjeti. A onda ju možemo, da tako kažem, predstavljati mladima. Ako sami ne živimo tu ideju, onda neće ni birači vidjeti onu maglu koju mi prodajemo. Mm-hmm. Evo, vi ste neke konkretne ideje dali. Zamolila bih još mladu gospodu. Evo, dosta nam je već gledanja klasičnih prepucavanja između HDZ-a i SDP-a na koji smo navikli sve ove godine, a nikakvih rezultata i pomaka unaprijed nije bilo. Možemo li se osloniti da će mladež HDZ-a i SDP-a to promijeniti? Evo, gospodine Mišić, izvolite. Prije svega moram se osvrnuti na nešto. Govorili smo o Trgu maršala Tita u gradu Zagrebu. Dakle, do 97. godine nije bila mirna reintegracija u gradu Zagrebu i sigurno da je HDZ i prvi hrvatski predsjednik da su željeli pokrenuti tu inicijativu, mogli su pokrenuti. Ali kolega Bilaver je vješto zapravo krenuo izokretati riječi. Osoba, ako neko negira antifašizam, to ne znači da ga se u startu proglasilo fašistom, niti sam u bilo kojem trenutku proglasio tehničkog ministra Hasanbegovića fašistom, nego isključivo osobom koja svojim radom i djelovanjem nije poštivala osnove Ustava Republike Hrvatske. Što se tiče stručnog osposobljavanja, podsjećam vas, bili ste saborski zastupnik u ovom mandatu, odnosno zapravo još uvijek ste saborski zastupnik, i u 6. mjesecu kada je nestalo novaca za stručno osposobljavanje, niti ste vi kao saborski zastupnik i predsjednik mladeži HDZ-a, niti kao saborski zastupnik ste nastupili i tražili da se nastavi stručno osposobljavanje koje još dan danas stoji. Najavljujete u tom programu i pozivate na nekakvo sučeljavanje, dok istovremeno čak niste uspjeli zadržati niti onu razinu koju vam je ostavila prošla vlada, a najavljujete da ćete nastaviti sa procesom zapošljavanja mladih. Teško da mladi hrvatski građani mogu povjerovati u to. Prepustimo onima koji znaju, koji su pokrenuli, koji su na početku stručnog osposobljavanja još ga i digli sa 1600 na 2400, a sada se najavljuje i na 3000 kuna, postepeno kvalitetno zapošljavanje mladih, a bez pustih obećanja, jer svi se sjećamo i onih 1000 eura za svako rođeno dijete. Redu, gospodine Bilaver, izvolite. Pa meni je drago da u SDP-u proučavaju naš program za mlade, to znači da smo na dobrom putu. Nažalost, svi se sjećamo 4 godine vladavine Kukuriku koalicije Zorana Milanovića i stotina tisuća iseljenih iz Republike Hrvatske, ali nećemo se vraćati na to. Ja ću vam reći da mi sada u našem programu imamo predviđeno podizanje poticanja za samozapošljavanje sa 25 tisuća na 35 tisuća kuna, kao i omogućavanje za te novoosnovane tvrtke da mogu uzeti preko stručnog osposobljavanja dvije osobe. Nažalost, stručno osposobljavanje koje je bilo za vrijeme gospodina Mrsića nije donijelo toliko veliki uspjeh. Preko 60% je bilo zaposleno u javnim službama, gradovima, općinama, zavodima. Ono što mi želimo napraviti u budućnosti je da većina stručnog osposobljavanja ide upravo u privatni sektor, i tu smo naveli konkretne mjere kojima želimo reorganizirati Hrvatski zavod za zapošljavanje, da na način da ga digitaliziramo, da ga moderniziramo i da on bude u službi mladih ljudi. Ja vjerujem da ćemo mi dobiti priliku za to i siguran sam da ćemo uspjeti. Još jedna dobra mjera kojom smo jučer izašli u javnost, a to je da će se poslodavcima omogućiti otpis, odnosno na neki način osloboditi plaćanje svih doprinosa pune 2 godine ukoliko poslodavac zaposli mladu osobu na neodređeno. Ono što želimo jasno poručiti, stručno usavršavanje ok, ali mi želimo da mlade osobe dobiju stalan posao. Jer to znači sigurnost, to znači da mlade osobe mogu razmišljati o zasnivanju svojih obitelji i onda možemo govoriti i o boljoj natalitetnoj politici, što je opet jedna druga tema, a sada ne bi uzimao previše riječi. Onaj ko želi ima, znači, birajbudućnost.hr, čitavi program mladih za koji ćemo se mi zalagati kod naše buduće vlade. Gospodine Mišić, nemamo više vremena, samo kratko, gdje se može pročitati vaš program? Evo. Na stranicama Narodne koalicije,
kompletan program, ali samo vrlo kratko bi želio reći da mi je žao što ova eksperiment vlada koja je postojala posljednjih godinu dana nije barem zadržala one mjere koje mi je ostavila kukuriku vlade, obzirom da im je gospodarski rast ostavljen i ostavljene su im sve mogućnosti da barem zadrže one mjere koje im je ostavila prošla vlada. Od toga da je prošla vlada na čelu u Ministarstvu rada sa gospodinom ministrom Mrsićem dala mogućnost svima koji se zaposle mlađi od 29 godina na neodređeno 5 godina neplaćanja doprinosa. Sada HDZ želi vratiti na samo 2 godine. Za stručno osposobljavanje novaca je bilo tokom cijele godine i nije se događalo da nakon 6 mjeseci nema za drugu polovicu godine. Dobro, nažalost nemamo više vremena, razgovarat ćemo vjerojatno o ovim temama opet. Ja bih voljela vidjeti, a vjerujem i mnogi naši gledatelji, da se mladeži naših vodećih, ali i ostalih stranaka ujedine i donesu nekakve konkretne pomake, a ne da nastavljate prijepore vaših vođa. Za danas vam puno hvala na sudjelovanju u emisiji. Želim svako dobro, uspjeh i dalje.